Pozdrav svima ljudi, Pisa ovdje. Dobro došli u drugu epizodu Rollercoaster Tycoon. Ovaj put ćemo da gradimo golf. Iako da budemo znači svi iskreni, ovo niko neće da igra, ali tu u igri znam poraza, svi ovdje tu da igraju. Ovo je ti naš ono što budući da igra je zasnovan na parama. I pravi život. Ovo ćemo onda izraditi. Ovo je specijalna platforma je. Evo, imam sad napravo. Hajmo specijalna platforma. Opet A. Stvaram nazad. Možemo da što ćemo ništa rađemo tu zid. Hajmo ovako. Imam sad gore i gore. Hajmo naprijed. Imam specijalna platforma B. Ovdje ćemo lijevo. Ovdje ćemo isto, lijevo sam, ćemo pravo, ćemo dole, dole, naprijed, pa ćemo specijalna platforma, pa što ide na drugu stranu, jel, i, specijalna, ok, možda nije ova, možda ipak ti, jesu, specijalna platforma, ćemo D ovdje, ne volja, možda ćemo ovo malo kroče, nisam ovdje razmislio. Morat ćemo ovdje sam pravo ovako, specijalna platforma A, da ćemo ovdje ovdje pravo ovako, da ćemo naprijed, da ćemo još prije gore, da ćemo još jednom prije gore, pa ćemo naprijed, pa ćemo specijalna platforma B, pa ćemo naprijed, da ćemo specijalna, kako ovdje, znači nećemo ništa, idemo naprijed samo, ljubim ćemo specijalna platforma E, ovo sta ekstra, sad ćemo prije dole, ćemo naprijed, ćemo ovako, ćemo još jedno naprijed. Ćemo još jedno ovako van, ćemo specijalna platforma A, pa ćemo naprijed, naprijed, pa specijalna platforma B, i vrat nazad. To bi trebalo, to ja mislim da bi to trebalo završiti. Super. Ovdje ćemo naprijed ulaz. Ovdje ćemo naprijed exit. To je kraj. Vožnja može biti otvorena. Ovo sad naprijed, onda hoće biti priča o vožnji. Znači trebamo ovaj pad. Možemo uzeti ovako. Kako ćemo sad ovaj? Treba nekako. Epo, ovo ćemo ovako. Ovako, pa ovako, pa ovdje. Sad ćemo ovo napraviti ovako nazad. Opet ima iđe izać. Ovo sam se malo zavrlo. Ovo se pogrešno, hajde. E sad, nakon što smo to napravili, idemo dalje, idemo da enhancamo sad ovo vožnje, to izgleda malo prilično po sve ostale, ovdje ćemo ovdje rešiti. Upravo hajmo gdje je zamak, pa opravimo ovdje. Stavimo što imamo sad biljak, imamo ovo, ovako je lijep biljak. Mislim da vidimo mini biljice. Ovo drvo ovdje smo nije, tamo mi ćemo njega ukloniti svog svijeta. Ne vidimo šta gradimo tu. Ako gdje ovaj ulaz ćemo? Evo, malo se to nema cache više. To je malo problem. Sad ćemo ovo sačekati se nakon što cache-a, ovdje ovdje prolavnice. Što ovo je puno cool šta je vrlići. Pa ćemo ovako, ovo mi radi za minus 44, znači dolara, mjesečno. Ovo izgleda ono negativno važno. Pa ćemo gledati iz njihove perspektive. Ili 14. Ovo ja mislim da su mi je skoro duple, znači sad idemo neki 50 km na sat, 60.
Pa svi što znači nekaj 80 km na sat, evo i nazad. Ovo smo radili u prošloj epizodi. Biće link prošle epizode i u deskripciji koji ćete gleda. Ne zanimljava igra. Pošto prošloj epizod sam imao para, u sat ne imam izgleda. Dakle, ne mogu raditi. Ovdje kao što vidite sam samo izmislio putove između vida. Ne mogu ići kako pošto gubim se po kastu, guše se vam dali. Ja sam imam 80 ljudi, nam ne. Znači, ovo možemo ovako lijepo raditi. Evo še, gdje vam budu. On to i sve, mislim, delitele i sve. Uži ta 1.6 dolara, ne znači pošto. Minus 90, što mi je to naplatilo? Ono naplatilo dugo nešto. Evo ovdje možete vidjeti koliko mi još ostalo da uplatim, znači imam još neki 7.000 da uplatim duga. S tim da raste 5% svake godine, ja mislim. Merry go prohlet around, sam pokvarilo, gentleman je naš popravljanje. Jaj, ono bog iza mene. Evo ima sad. To je zovite čovjek, halo, halo, hello. Što čovjek niješ za sve, a vidi zemlje, da. Evo se konj jedan. Šta je bilo, evo ako slušaj, imamo ovdje pokvarno, imamo situaciju, znači pokvarno je Merry Go Round, ljudi se bune, svi dođu vam. Ovaj čovjek nije normalan, krenuo je vama Merry Go Round, na drugu stranu. Alo, praštamo. Sad trebamo ovdje popravljati, znači ono, možda. Sad ćemo vidjeti kako treba sve. Evo vidite sve, sve ekstra nisu više crvena, stala sad zelena. Efikasno se naš 4%. Mi imamo 19 dolara. Jeeej. Gledaj ima kako naprijed je našao, možda 15 ljudi je greenlight. 15 ljudi je trenutno uložen, tako da prilično neće reći da će ova vožnja se brzo isplatiti. Sad ću još malo da prekinem ovu epizodu. Ne zaboravite biti na večerašnjem live streamu. Koji će biti vjerovatno na nekih... Pola 7 do 8. Dođem se u Karlo, ovo bom napiju to što sad neće. Ajde, javi se, javi se. Još čovjek smo tamo. U koji su ljudi na loke? 18 ljudi već čeka da ide na ovo ložnje, znači da ima ložnje uspjeh. To bi bilo to za ovu epizodu. Napravo smo znači ovo, u sljedećoj epizodi ćemo da ovo malko pustit će znak. Para pa ćemo ovo malo da redesignamo i ovo van. Kad vidimo se ljudi sljedeće epizode PSH out. Ova epizoda je znak bila manja nek prošla, a onda vas ne smaram dugim epizodama. Ajde ljudi nas.